Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u emisiju Zdravi bili na mreži TV Split, koju smo posvetili zdravlju. U današnjoj epizodi pogledajte. Razgovaramo sa specijalisticom obiteljske medicine Irenom Zakarija Grković. U sklopu proslave dana Splitsko-kliničkog bolničkog centra Splitsko-dalmatinska županija bolnici je darivala 3 nova vozila. Opća ili obiteljska medicina kao temeljni dio primarne zdravstvene zaštite osigurava kontinuiranu i sveobuhvatnu zdravstvenu zaštitu za pojedince i obitelj. Obilježje opće, odnosno obiteljske medicine, je dugotrajan osobni odnos između pacijenta i liječnika te pružanje skrbi koja obuhvaća promicanje zdravlja, prevenciju bolesti, liječenje i rehabilitaciju oboljelih i onesposobljenih. O radu liječnika obiteljske medicine, kolegica Hana Konsa razgovarala je sa specijalisticom te medicinske grane Irenom Zakarija Grković. Zdravi bili, dragi gledatelji, dobrodošli u našu emisiju. Nalazimo se na Medicinskom fakultetu i očekujemo razgovor s liječnicom Irenom Zakarijom Grković. Doktorice Zakarija Grković, dobro vam dan. Dobar dan. Hvala vam najviše što ste nas primili ovdje u prostorima Medicinskog fakulteta. Kako je tekao vaš razvojni put? Prvo, želim i vama se zahvaliti na pozivu da sudjelujem u vašoj emisiji. Ja sam odrasla u Australiji, u stvari rođena sam Riječanka, ali sa nepune 2 godine sam otišla s roditeljima u Australiju gdje sam završila osnovnu i srednju školu. Moji roditelji Nenad i Danijela Zakarija su me odgajali u ljubavi prema domovini i želji za povratkom, tako da mi nije teško pala, to jest odluka vratiti se u Hrvatsku na studij medicine. Dapače, veselila sam se tome. Jer sam znala da ću ovdje imati priliku i zbližiti se sa rodbinom i upoznati svoju domovinu i druge ljude. Tako da sam baš uživala živeći na Rijeci otkud su moji tijekom studija. A u stvari potajna želja mojih roditelja je bila da se udam za Hrvata i ostvarila im se želja. Te nakon završenog studija, zbog loših uvjeta tijekom domovinskog rata, odlučili smo otići zajedno u Australiju i onda sam tamo specijalizirala, to jest prvo stažirala, zatim radila 3 godine kao sekundarijat u velikoj sveučilišnoj bolnici gdje sam obilazila razne odjele i onda sam se opredijelila za specijalizaciju iz obiteljske medicine i to radila 10 godina prije povratka u domovinu. Naime, tamo negdje 2002. godine profesor Matko Marušić je predložio da razmišljamo o povratku i onda je suprug bio u izvidu i odlučili smo doći u Split na poziv tadašnjeg dekana profesora Bobana. I svidjelo nam se i odlučili ovdje ostati i nije nam žao, da pače. Ili vam nedostaje Australija? Naravno da mi nedostaje napredna priroda, prijatelji koji smo tamo stekli tijekom tih godina. Tamo imam i rodbinu od pokojnog brata, supruga i nećaci živa u Australiji. Tako da nam to nedostaje, zelenilo, organiziranost društva. To nam malo nedostaje, ali s druge strane i Hrvatska ima brojni prednosti i ljepota koji to nadoknađuju. U ostalom nigdje nije savršeno, niti u Australiji ima nedostataka, tako da nije nam žao, drago nam je. Nemojte misliti da nam nije bilo lijepo, da pače, imali smo prekrasan tamo život, bili smo kao sveučilišni profesor i liječnik vrlo privilegirani, ali ipak kad si svoj na svome, ipak je to drugačiji osjećaj. Htjeli smo, pogotovo kad se Hrvatska osamostalila, pridonijeti razvoju društva. Htjeli smo svojim znanjem i iskustvom koji smo tamo stekli pridonijeti struci. I osjećali smo tu potrebu na neki način vratiti Hrvatskoj to što je ulagalo u naš studij, u naše obrazovanje. Ko pravi domoljubi, pridonijeti razvoju društva. A i u ostalom, i sva rodbina nam je ovdje, pa smo htjeli biti blizu njima, jer sam se dovoljno nagledala svojih roditelja i njihovih prijatelja kako pate za domovinom tijekom svih tih godina van domovine. Da.
Koje su vaše zaduženja danas na Medicinskom fakultetu? Što vi u stvari radite? Pa kad smo došli u Hrvatsku 2004. godine, nisam mogla dobiti posao kao obiteljski liječnik. Ja sam specijalizirala obiteljsku medicinu i radila 10 godina kao obiteljski liječnik, ali eto tad nije bilo mogućnosti zaposliti se u struci. Pa sam prve dvije godine bila doma s djecom i to mi je bilo možda najljepše razdoblje mog života, jer sam se mogla u potpunosti njima posvetiti i nikad mi neće biti žao zbog toga, da pače. I onda sam prihvatila, to jest prijavila se na mjesto na projektu profesorice Rumbold, tadašnje pročelnice katedre za obiteljsku medicinu, i počela raditi kao znanstveni novak na njezinom projektu i malo po malo onda napredovala, doktorirala i evo došla do sadašnjeg položaja docentice na fakultetu. Što radite na fakultetu? Koje predmete? Predajem obiteljsku medicinu, predajem studentima prve i druge godine medicine novi predmet koji je uveo profesor Marušić dok je bio dekan, kliničke vještine, koje smatramo vrlo važnim, jer u biti pripremamo studente već od prve godine za kliniku. Umjesto da dođu u kontakt s pacijentima tek prvi put na četvrtoj godini, kao što je ranije bio običaj, sad i već od prve godine pripremamo u osnovnim vještinama održavanja života, u komunikacijskim vještinama, u osnovnim vještinama uzimanja anamneze, pregleda pacijenta, da bismo ih što bolje pripremili za taj kontakt sa pravim pacijentima. Također sudjelujem u nastavi na predmetu istraživanja u biomedicini i zdravstvu koje predvodi profesorica Ana Marušić, i to na prve tri godine studija engleskog i hrvatskog jezika. Vi se posebno bavite i promovirate dojenje. Zbog čega je ono toliko važno? Da, to sam u Australiji počela se time baviti, i to na nagovor prijateljice, kolegice koja je specijalistica opstetricije i ginekologije. Naime, ona, znajući da sam troje djece uspješno dojela, zamolila me da se posvetim tome, da položim potrebne ispite i da to detaljnije malo proučim, jer kao što je ona znala, kao liječnici mi o tome ne učimo tijekom studija, i ona kao specijalist opstetricije i ginekologije se nije osjećala sposobnom pomoći svojim pacijenticama kad bi došla na prvi pregled nakon poroda s poteškoćama s dojenjem. Jednostavno nije imala niti znanje niti vještine da im pomogne. I molila me da se eto po tome posvetim, da bi imala kome u biti uputiti svoje pacijente od kolega. I tako sam 6 mjeseci učila s još jednom specijalistom obiteljske medicine, pripremila se za taj međunarodni ispit i stekla taj međunarodni certifikat savjetnica za dojenje u Australiji. Tamo se već počela time baviti. I onda kad smo došli u Hrvatsku, na moje iznenađenje saznala sam da sam jedina sa tim međunarodnim certifikatom u Hrvatskoj, a cilj mi je bilo omogućiti što većem broju kolega i kolegica da steknu taj certifikat, ali jedan od preduvjeta za to je obuka od minimalnih 90 sati iz područja laktacije i dojenja. I eto, zahvaljujući činjenici da sam se zaposlila na Medicinskom fakultetu, imala sam mogućnost uz podršku tadašnje pročelnice katedre za obiteljsku medicinu profesorice Rumbold pokrenuti tečaj za zdravstvene djelatnike o dojenju, koji se svake godine održava na Medicinskom fakultetu u trajanju 90 sati, znači tijekom 3 mjeseca na jesen, na kojemu sad dolaze zdravstveni djelatnici ne samo iz Hrvatske, nego iz cijele regije. I zahvaljujući tome sada u Hrvatskoj ima 28 međunarodno certificiranih savjetnica za dojenje, među kojima i 7 liječnika. Možete li našim gledateljicama, koje su sada evo možda mlade mame ili će tek postati, objasniti zbog čega je dojenje toliko važno? Pa krenula sam od sebe, od svojih iskustava. Iako je bilo izazovno u početku, pogotovo s prvim djetetom, uživala sam u tom prekrasnom činu dojenja. To je poseban odnos između majke i djeteta. To je posebno zadovoljstvo kad vi vidite kako vaše dijete napreduje na takozvano vaše golo mlijeko. To je posebna interakcija i komunikacija između vas i djeteta, jer ste intimno povezani i jednostavno je to poseban osjećaj koji se ne može na drugi način doživjeti, jer
htjeli ili ne, kad se dijete hrani bočicom, često ga i drugi ljudi hrane i onda ta bliska komunikacija u biti prekinuta. Pa sam htjela to, taj prekrasan doživljaj omogućiti im drugim ženama i zato sam se odlučila tome posvetiti da mi znanje koje sam stekla mogla prenijeti i drugima. A što se tiče važnosti dojenja, o tome ima brdo znanstvene literature, o tome se zna da djeca koje su dojena su rijeđe oboljevaju od brojnih bolesti, akutnih i kroničnih bolesti, od upale uha do respiratornih infekcija, do probavnih infekcija, do čak i nekih oblika raka kasnije u životu, šećerne bolesti, pretilosti, viši kvocijent inteligencije itd. da sad sve ne nabrajam. Ali ono možda što će našim gledateljicama biti još zanimljivije, o čemu se još manje zna, a to jest da dojenje i za žene donosi brojnih prednosti, to jest smanjuje rizik od brojnih bolesti, na primjer rak dojke, raka jajnika, šećerne bolesti, povišenog tlaka itd. Nedavno su istraživači izračunali da kada bi se više žena pridržavalo preporuka Svjetske zdravstvene organizacije glede dojenja, a to jest samo dojenje, znači samo hraniti dijete majčinim mlijekom prvih 6 mjeseci djetetova života i nakon toga nastaviti dojenje uz prikladnu dohranu do 2. godine djetetova života, pa čak i dulje ako majka i dijete žele, da bi se mogla spriječiti 20.000 smrtnih slučajeva od raka dojke godišnje kod žena, a kod djece 800.000 djece bi se moglo spasiti godišnje kad bi više žene dojele. A da ne govorim o uštedama, također su izračunali da bi se mogle preko 300 milijardi dolara godišnje uštediti na troškovima liječenja i majke i djece kad bi se više poštivala ta međunarodna preporuka. Nekada se smatralo iz psiholoških razloga za razvoj djeteta da je godina dana dostatna. Da, nema nikakvih dokaza o tome i zato Svjetska zdravstvena organizacija preporučuje da majke doje po mogućnosti do 2. godine, pa čak i dulje ako žele. Da pače i u 2. godini djetetova života majčino mlijeko čini 30-40% izvora tih hranjivih potrebnih sastojaka, a da ne govorim o imunološkoj zaštiti koje majčino mlijeko pruža i o emotivnoj povezanosti koja je jako važna za daljnji rast i razvoj djeteta. Doktorice Zakarija Grković, pruža li vama Medicinski fakultet dovoljno logistike za iskazivanje vaših stručnih znanja? Itekako. Ja sam se oduševila kad sam došla ovdje na fakultet, zaista u odnosu na klinički rad gdje često dok sam radila ordinaciju obiteljske medicine ne bi imala vremena niti ono za nužne potrebe. Ovdje imam puno više prostora za kreativnost, za samostalan rad. Imam izvrsne uvjete, kao što vidite, imam kolege koje me podržavaju u tome što radim, tako da osjećam zaista da imam punu podršku ustanove i zahvaljujući tome sam predana svom radu i nije mi teško bilo što obaviti za dobrobit i ugled našeg fakulteta, pa tako i društva. Vi ste jedna od najvažnijih osoba, evo ovako ću reći, na portalu Dokazi u medicini. Možete nam objasniti o čemu se radi? Pa dobro, ne bih rekla da sam jedna od najvažnijih, da pače profesorica Livija Pulja koja je pokrenula tu stranicu je daleko najvažnija, ali sam jedna od osoba koja doprinosi tome, odnosno kao suvoditeljica Hrvatskog Kokrena, odakle je krenula ta inicijativa, podržavam naravno sve napore za promicanje medicine utemeljene na dokazima. Imamo veliku čast što je Hrvatska, to jest naš fakultet, grad Split, jedan od samo 20 centara u svijetu koji pripadaju tom elitnoj skupini Cochrane centara. Znači to su skupine, ustanove koje su dobile čas promovirati Cochrane na toj najvišoj razini i mi evo nastojimo to činiti kako najbolje znamo i uz pomoć naših sponzora, naime sve to radimo na volonterskoj bazi u svoje slobodno vrijeme, pa nam zato svaka pomoć dobro dođe. Možete li nam malo pojasniti što znači medicina utemeljena na dokazima? To je u stvari nova paradigma u medicini, to je novi pristup liječenju pacijenata gdje se kao 3 osnovna principa uzima u obzir mišljenje i potrebe pacijenta, zatim iskustvo, znanje zdravstvenog djelatnika i kao 3. najbolji mogući dostupni dokaz. Drugim riječima, prilikom
liječenje pacijenta u suradnji s pacijentima našim, trebali bismo uzeti u obzir i njihove potrebe i mišljenje, naravno i naše znanje i iskustvo, ali i najbolje dostupne znanstvene dokaze. Pa mi zato nastojimo na Medicinskom fakultetu naučiti studente prvo koji su to najkvalitetniji znanstveni dokazi, zatim gdje ih mogu pronaći, tko ih priprema i kako ih kritički primijeniti u svom svakodnevnom radu, odnosno budućem radu kao liječnici. Inače, Cochrane, ta međunarodna organizacija kojoj mi pripadamo, je jedna od glavnih proizvođača takozvanih sustavnih pregleda. Znači, to je vrsta dokaza u medicini koja se smatra najkvalitetnijom na vrhu hijerarhije dokaza u medicini, jer ima najveću snagu dokaza. A zašto? Zato što je to u biti sinteza svih objavljenih kvalitetnih studija iz jednog određenog područja. Naprimjer, je li vitamin C dobar u prevenciji prehlada? Mi onda pronađemo sva istraživanja objavljena na toj temi, onda ih sažmemo, kritički analiziramo i taj sažeti zaključak objavljujemo. I na taj način olakšavamo i pacijentima i zdravstvenim djelatnicima da dobiju pouzdan odgovor na dotično pitanje. Jer kao što znate, pojedina istraživanja se razlikuje. Jedno istraživanje kaže da je kava dobra za vas, druga da je kava loša za vas, i onda čovjek često ne zna kome vjerovati i što činiti. I to je upravo uloga Cochrane i drugih sličnih organizacija koje se bave sintezom znanstvenih dokaza, pronaći sva ta istraživanja i onda ih sažeti da bismo dobili taj konačan zajednički zbirni odgovor na temelju stotina istraživanja. Pitanje na portalu Dokaze medicine može bilo tko postaviti? Može bilo tko postaviti. Doduše, nije lako pronaći vremena za odgovoriti na sva ta pitanja, tako da ponekad to malo duže potraje i ne znam koliko je trenutno aktivna stranica, ali evo, pokušavamo koliko možemo. Ponavljam, to sve radimo na volonterskoj bazi, nismo plaćeni za to. Pa eto, možda ideja za ministarstvo da financira Hrvatski Cochrane da bi to radili za potrebu naših građana, kao što su krenuli u Njemačkoj. Upravo je tako krenuo Njemački Cochrane centar na temelju jedne takve inicijative gdje je vlada financirala te znanstvenike da pronađu odgovore na temelju znanstvenih dokaza za građane, i onda je to s vremenom preraslo u veliki centar za medicinu utemeljenu na dokazima. Evo, za kraj našeg razgovora, možete li odgovoriti na pitanje kako je najbolje živjeti da bi bili zdravi, konstruktivni i sretni? Hvala na pitanju. Evo, upravo kolegica Ivana Kolčić i ja s Medicinskom fakultetu u Splitu razmišljamo o tome da bismo uveli jedan predmet o zdravom načinu života. Naime, lifestyle medicine ili medicina zdravog življenja postaje sve popularnije, odnosno sve više se shvaća važnost upravo toga u prevenciji bolesti, jer jednostavno države nemaju više novaca za liječiti sve te sve brojnije kronične bolesti, i zato treba vratiti naglasak na prevenciju, a ne na liječenje. A može se puno toga spriječiti, pa čak i postojeće već nastale bolesti i dovesti do, znači, poboljšanja u stanju pacijenata upravo zdravim načinom života. A to se sastoji od nekoliko ključnih stvari. To je prvenstveno zdrava prehrana, počevši s dojenjem naravno, zatim redovita tjelovježba, minimalno pola sata, barem 5 dana u tjednu, dosta onako žustre tjelovježbe, zatim izbjegavanje pušenja, umjerenog, to jest minimalnog unosa alkohola i dovoljnim snom i reguliranjem količine stresa. Tako da smo mi pokrenuli pre nekoliko godina izborni predmet kako doživjeti stotu na Medicinskom fakultetu u Splitu s naglaskom na zdravoj prehrani, a sad krećemo i sa ljetnom školom gdje će biti naglasak na sve te komponente zdravog života. Osobno, meni je jako važno za sretan život i vjera. To mi donosi mir u životu, to mi donosi ravnotežu, to me usmjerava u mom životu i eto, to meni puno znači, kao i moja obitelj, u održavanju eto, te neke ravnoteže, pronalasku sreću u životu. Hvala vam najljepše na razgovoru. Hvala vama. U sklopu proslave dana Splitskog kliničkog bolničkog centra, Splitsko-dalmatinska županija bolnici je darivala 3 nova vozila.
Povodom obilježavanja dana bolnice KBZ-a Split, župan je iskoristio priliku i za uručivanje triju novih vozila, od kojih su dva dostavna i jedno sanitetsko vozilo. Župan Boban je uručio ključeve ravnatelju bolnice i to u vrijednosti od oko 500 tisuća kuna. Ali ona na području Splitsko-dalmatinske županije najvažnija i najbitnija ustanova i za pacijente koji gravitiraju ovdje, a to je na godišnjoj razini milijun, ljeti zna doći do 1,5 milijuna stanovnika koji gravitiraju ovoj ovdje bolnici. I uvijek govorim, ako jeste državna ustanova, zar ona ne služi građanima naše Splitsko-dalmatinske županije? Donirati im jedno sanitetsko vozilo i dva dostavna vozila, ono što je u njima za njihove potrebe najvažnije. Kolika je važnost obnove voznog parka istaknuo je ravnatelj Meštrović. Jer mi imamo nekoliko zgrada, kao što znate, pa na taj način osobito bolesnike koji se u težem stanju treba prevoziti, a osim toga je i puno materijala kojeg treba prevoziti među dvijema bolnicama, uzoraka krvi ili nekih drugih sadržaja. Vrlo često to treba raditi brzo jer je to za bolesnika u tom trenutku važno. Župan je također istaknuo kako je neophodno unapređivati kvalitetu KBC-a koji brine o najvećem broju građana u Republici Hrvatskoj, te se nada kako će se i u budućnosti nastaviti suradnja. Naša suradnja sa KBC-om je, ja se nadam, izuzetno dobra, jer mi samo u 2018. godini, kako kroz projekte objedinjenog bolničkog prijema, kako kroz neke druge aktivnosti i za uređaje, dijagnostike i laborantske uređaje i sve ono što je nužno, izdvojili smo gotovo 2,5 milijuna kuna. To me uistinu veseli i u budućemo tako. Novi projekti su u pripremi, a cilj je uvijek isti, a to je brinuti o građanima i pružiti im najbolju uslugu. A sinergija bolnice i drugih institucija rezultirat će upravo konačnom cilju. Mi odlično surađujemo i županija nas pomaže u svim našim aktivnostima. Objedinjeni hitni bolnički prijem kojeg ćemo graditi, nadam se u što skorije vrijeme, planiramo da će biti na mjestu takvom da će biti izravno fizički i funkcionalno povezan s ustanovom za hitnu medicinsku pomoć. Pa ako su to dvije ustanove od kojih jedna pripada državi, a druga županiji, njihov rad se ne može odvojiti. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili s nama u još jednoj emisiji Zdravi bili. Nadamo se da smo vas informirali o najvažnijoj stvari na svijetu, o zdravlju. Ukoliko ste nešto propustili, možete potražiti na našim web stranicama www.mreza.tv, a emisiju možete još jednom pogledati i u našoj videoteci. Pitanja, prijedloge i kritike slobodno nam uputite na našu e-mail adresu split@mreza.tv. Do idućeg susreta, zdravi bili i ostanite uz program Mreža TV Split.